Treća zabluda koja je najčešće kod pacijenata koji žele obaviti lasersko uklanjanje dioptrije metodom LASIK je da je to skupo. Laserska metoda uklanjanja dioptrije vrlo je povoljna, zapravo kad kompariramo cijene sa cijenama bilo nošenja naočala kroz cijeli život, bilo nošenja kontaktnih leća. Kada govorimo o naočalama, ono određuje širinu našeg vidnog polja, a također i neprekidno pogađa naš novčanik. Uvijek je dobro imati i sunčane naočale s dioptrijom, pogotovo kada vozimo. I kada uračunamo da se to mijenja svakih godinu, dvije kad smo mlađi, najviše 3 i svake 3 godine poslije 40. godine života zbog starenja oka, onda se ti iznosi kreću i preko 5, 6, 7, 8 tisuća eura. Nema niti jednih naočala progresivnih koje su jeftinije od 1000-1200 eura. Sve što se dodaje na njih, zaštitni slojevi i tako dalje, poskupljuju cijenu naočala. Danas su u prosjeku oko 1000 eura laserske operacije skidanja dioptrije po oku. Omogućeno je financiranje kroz rate 6, 12, 24, bez provizija, bez kamata i tako dalje. Tako da se do željenog cilja, a to je odbacivanje naočala ili kontaktnih leća, može doći plaćanjem nekoliko desetina eura mjesečno ili par stotina eura, ovisno o kojoj metodi se radi.